Sinj i Alkar. Simbioza koja traje više od 30 godina. Upravo je prije nekoliko tjedana obilježena velika obljetnica najvećeg uspjeha košarkaškog kluba Alkar i Sinja. Velike finalne utakmice Kupa bivše države i okršaja stada moćnom u Europi Sarajevskom Bosnom. Od tada traje javna ljubav između kluba i navijača, između Alkara i Sinja. Ne treba zaboraviti ni nogometni klub Junak, kao ni kultnu Alku, ali dan u Sinju započinje i završava s Alkarom, koji posljednjih godina uspijeva pod bedemima starog grada dovesti hrvatsku košarku, kremu u vidu Lige za prvaka. Da, to je Sinjanima kao nogometna Liga prvaka. E kad je tako, ajmo onda vidjeti kako će Alkar izgledati ove godine na ovom natjecanju. Na otvaranju više nego lijepo predstavljanje u dvoboju s prvakom Cibonom. Prvo, žao mi je samo što smo došli nekompletni, gdje se to vidjelo u skoku gdje smo imali, evo oni su imali 44 skoka, mi smo bili praktički samo sa Vitalijem iz centarske linije, dva igrača su nam tu falila, međutim tu postoji jedna mladost, napravili smo sjajne rezultate i s ovakvim htjenjem mi možemo dosta toga i ovdje napraviti, pomutiti nekom račune, međutim bili smo nekompletni i stvarno je teško bilo protiv Cibone koja je u dobroj formi očekivati nešto više danas. Ipak najveći adut je domaći teren u ovoj ligi za prvaka. Je, ali neću se složiti sa svima, jer to stalno se spočitava. Mi ove godine imamo 6 pobjeda u gostima, a samo 3 poraza u gostima. Tako da imamo šta tražiti god dođemo. Međutim, danas je to bilo jako teško. Nadskakani smo, momci su se potrošili. Međutim, ono što sam vidio sam krv u očima. Jednostavno, trebamo, što se kaže, ići dalje i gledati svakog idućeg protivnika. Damir Milačić prošle sezone preporodio je košarkaški Sinj, došavši kao relativno poznat igrač, ali potpuno nepoznat trener. Uz disciplinu, rad i u svoju viziju igre podigao je sve na noge i dobio maksimalnu podršku cijelog grada. Od tada dvorana nema niti jednog slobodnog mjesta, a Maligani tu daju poseban ritam, nezapamćenu atmosferu u svakoj utakmici. Jako mi je lijepo, sigurno ne bi ostao 2 godine da mi nije lijepo. Jedna vrlo emotivna epizoda u mojoj košarkaškoj karijeri, a to gledam i kroz igračku karijeru. Znači, toliko emocija u pobjedama i porazima me hrani da moram biti uvijek dobar da bi opravdao povjerenje tih ljudi koji su stali iza mene od prvog dana od kad sam došao. Posvećen je košarci 24 sata. Analizira, ispravlja igrače, pa i sebe. Najviše pažnje daje mladim igračima i individualnom radu, a želja mu je jednog dana zaigrati u Europi. Naravno, to je ono što bi ja želio, pitanje je da li ću biti, međutim, ono što hoću reći, trenerskim pozivom sam se počeo baviti, ali sam bio jako pripremljen na to i zato jesu ovi neki rezultati koje smo tu postigli s Alkarom, međutim, to bez grada Sinja, bez publike, bez uprave koja me podupire i nadam se bez mojih igrača, ja ne bi uspio, tako da ovih hvalospjev idu svima onima koji su mi pomogli. Njegov uspjeh s Alkarom imao je snažan odjek i na razini države, kada mu je povjerena i u 20 selekcija, što će sada vjerovatno biti samo normalan slijed. Jer otkada je počeo, samo je podigao znanje. Pa nadam se, naravno, ali to imaju mjerodavni koji to odlučuju. Što god oni odluče. Ja sam spreman, što god oni odluče. Međutim, to mi je isto jedna sjajna epizoda, bila sjajno iskustvo. Tako da, nemam se pravo žaliti na ništa u svojoj kratkotrajnoj trenerskoj karijeri.